skršću drhti ptić. O dobrote koncem sjete sašiću ti kaputić. Tvoje malo jato gladno, visoko će vihor bić. Ne smije ti biti hladno, sašiću ti kaputić. Godišnje doba su zima, ljeto, jesen i proljeće. Zimi pada sneg i uvijek nam je zabavno. Zimi pada nekad snijeg, nekad pada kiša, nekad je vjetar. U zimi trebamo jako toplo da se oblačimo, trebamo kapu, šal, toplu jaknu, duboke čizme. Napada snijeg tako nekad. Može da napada snijeg. U sad, često u Crnoj Gori ne pada baš snijeg, makar u Podgori si. Ove godine vjerovatno isto neće da padne kao i prošle i preprošle. Samo 2019. i baš 18. je padao snijeg. Na zimu se grudvamo, sankamo, igramo i pada snijeg i moramo i baš je zabavno na snijeg. Zima je hladna, počinju da padaju snijegovi, duvaju sjeverni vjetrovi i tako dalje. Kad je zima, ja volim da se igram malo, da budem srećna. I postoji zimski raspust koji je i sada. Igram se, idem na igralište, lijepo se igram sa drugaricom. I i igram se sa jednom druga iz mog razreda. Zabavno je pošto se kiti jelka i to. Idemo inače na snijeg, tamo na planine. Tamo se rudvamo, pravimo snješka vijelića. Neke pa životinje, tata idu zimski san. Medo spava zimski san. Bude se uljeti, ja mislim, ili proljeće. Zimi isto raspust, samo kraći. Zimi idemo na planinu pa se sankamo, skijamo, klizamo. Ne ide se na more kao ljeti. Ja kao ono zim ne volim kada se trava osuši, pošto na travu je jako zabavno. Ponekad pravim piknik i to. Zimi nosimo jakne, šalove, kape, rukavice. Kad idemo na snijeg, nosimo i skafandere, duboke čizme za snijeg. U zimi skafander, pa voda i tople jakne, šal, rukavice, čizme i kapu. We'll be right back.
ne postaje.